Gotovo 8 mjeseci od početka rata u Gazi. Palestinci, kojima se život pretvorio u smrt i razaranje, konačno su ugledali svjetlo u tami nakon što je američki predsjednik Joe Biden predstavio novi prijedlog za prekid vatre. Pozdravljam ovo i nadamo se da će rat prestati kako bismo se vratili u svoje krajeve i kuće na sjeveru. Mnogo smo patili. Nadamo se da će podržati palestinski narod i da su ozbiljni u vezi s postizanjem sporazuma o prekidu vatre. Želimo prekid vatre jer smo fizički i psihički veoma umorni. Prijedlogom su predviđene tri faze za postizanje primirja. Prva od tri faze trajala bi 6 sedmica. Podrazumijevala bi potpuni prekid vatre i povlačenje izraelskih trupa iz naseljenih područja u Gazi. U ovoj fazi trebali bi biti razmijenjeni i izraelski taoci za palestince u izraelskim zatvorima. Palestinci bi se mogli vratiti u svoje domove, a bio bi dozvoljen ulazak 600 kamiona humanitarne pomoći svakodnevno. U drugoj fazi Izrael i Hamas radili bi na trajnom okončanju neprijateljstva, dok bi treća faza podrazumijevala obnovu Gaze. Ovo je zaista odlučujući trenutak. Hamas mora prihvatiti dogovor. Pozvao sam vodstvo u Izraelu da stane iza ovog dogovora uprkos svim pritiscima. Međutim, iz kabineta izraelskog premijera kažu, uvjeti Izraela za okončanje rata nisu se promijenili, a to su uništenje vojnih i političkih sposobnosti Hamasa, oslobađanje svih talaca i osiguranje da Gaza više ne bude prijetnja Izraelu. Prijedlog je predstavljen kao da je dio izraelske ponude, a koja je u suprotnosti s mnogim stvarima koje je Netanjahu ranije kazao, tako da je ovo američka ponuda koja izgleda kao izraelska. Mislim da je ovdje riječ o američkom pritisku na obje strane i dvosmislenoj strategiji koja bi trebala povećati pritisak na Netanjahua. Hamas je također reagovao. Pokret ponovo potvrđuje svoju spremnost i angažman da sarađuju u vezi s bilo kojim prijedlogom koji se zasniva na trajnom prekidu vatre, potpunom povlačenju iz pojasa Gaze, obnovi, povratku raseljenih njihovim domovima i razmjeni zarobljenika pod uvjetom da okupacijska sila objavi svoje jasno opredjeljenje za to. Od masakra u kampovima za raseljene do gladi, bolesti na komadiću zemlje koji je postao nenastanjiv, sada mnogi Palestinci polažu nade da će se konačno postići dogovor koji može promijeniti ovu stvarnost. Emir Klokić, Al Jazeera.